Do početka sezone monsuna, kuća Baraka Talija bila je najnovija u selu. Kada je počela kiša, susjedi su djecu poslali meni, jer je moja kuća bila nova, bila je sigurna. Nije bilo straha. Odjednom, u 2 sata ujutro začuo se veliki tresak. Urušio se cijeli krov. U kući je spavalo 16 žena i djece. Tu noć poginuli su Alijeva supruga, sin i još 3 druge djece, kada se krov srušio na njih. Ali se osjeća bespomoćno, ostao je bez ičega. Tradicionalne građevine u ruralnom dijelu provincije Sindh, koje odgovaraju terenu i financijskim mogućnostima lokalnog stanovništva, više ih ne mogu zaštititi. Vremenske prilike toliko su ekstremne da kuće građene na način koji su koristili njihovi očevi i djedovi jednostavno više nisu dovoljno čvrste. Pakistan proizvodi manje od 1% globalne emisije ugljičnih plinova, ali trpi neke od najtežih posljedica klimatskih promjena. Kada se srušio krov njegove kuće, Muhammed Hussein izgubio je 2 kćeri i sina. Nikada nije padala ovakva kiša. Ovo je poruka za cijeli svijet. Pripremite se. Idite na sigurno. Moj savjet je da ne spavate u zatvorenom. Neka vas Bog čuva. Neka se nikome ne dogodi ovo što se nama desilo. Njegova supruga bila u kući u trenutku nesreće. Sada pazi i preostalu djecu. I dalje je u šoku i ne priča puno. Djecu su stavili u krevet, na suho, misleći da je tu najsigurnije. Muškarci su spavali na otvorenom, kako bi pod krovom spavalo više žena i djece. Najbolje namjere dovele su do najtežeg ishoda.